gledajte pa ćete vidjeti. Mislite li da je sad nakon lokalnih izbora... Mislim, ovo nije prijetnja, ovo je naprosto moje predviđanje, dakle, nemam čim prijetiti ja. Možda vrijeme i za rekonstrukciju vlade, da ste na mjeru premijera Plenkovića bili ste šta mijenjali, ko su najslabije karike? Ne mogu to komentirati, stvarno. To je baš njegova stvar i stvar većine u parlamentu, to je izbori, što god se odabere od onog što, neki se i nisu javili na taj natječaj, a rekli su da će se javiti, to je sve dobro, dakle, to sve zadovoljava potrebe Hrvatske vojske za sljedećih 30 godina. Eurosong. Da. Dobro, ali to je, mislim, ono, kad pogledate u Oxford Dictionary, ono, prevara ili fraud, onda piše, ono, Eurosong. Dakle, to je bila prevara. I to je na kraju krajeva i nekakva umjetnost, ne, koja je subjektivna, prema tome, glavu gore, mislim, pred našom pjevačicom Albinom, ja mislim da je ozbiljna karijera. A to nek zaboravi. To je velike, prevara. Velike... Da i ne, dakle. Ima tu jako interesantnih rezultata, i s jedne, i s druge, i s treće strane, tu su još neke bitke otvorene u nekim do sada naoko nedodirljivim sredinama, bedemima čak, tako da, bit ćete još svega. Ali da, recimo SDP ne skupi potpise u Osijeku, to je stvarno... Ali stvarno to ne mogu komentirati, da se to tiče. Nisu skupili predsjednika dao ostavku, koliko sam vidio, njihova stvar. Htio bi se osvrnuti na potpuno sulude tvrdnje nekih ljudi da je to opcija koja je financirana iz inozemstva. To obično govore ljudi kojima se inače cijeli život vrti oko novaca, tantijema, lovice, ne. Dakle, to ne samo da je uvreda, nego suludo u Hrvatskoj 2021. godine reći da je nekakva opcija financirana iz inozemstva. Trošili milijone kuna, dakle, koje ja kao predsjednik stranke nisam nikad vidio, to su platili privatni donatori, klijentela, mafija, svake vrste, ne, i onda je na kraju to jedna ta stranka morala platiti. Tada se trošio, to su bili petominutni spotovi na televiziji, sada ja to nisam vidio, ni od HDZ-a. Dakle, uopće tvrdi da je nekome financirana kampanja izvana, a sama kampanja je bila zaista u okviru zakona. Dakle, da te ne bi financirao Soroš, ili ne znam, nekakva ono fanatična sekta, financirate hrvatski državni proračun. Dogod ti birači daju povjerenje, kad ga izgubiš, više nemaš. I svaki drugi prihod stranaka je sumnjiv, ljubiti ili ono. Dosta ima novih imena na listama. Pa stalno je smjena generacija. Dakle, to je kao pogromno poduzeću. Stalno je sezona. Dakle, nema, uvijek je sezona. Tako...